ali jednostavno interesantno se dogodilo, evo i novinama u dnevnom sportskom tisku kažu da je nakon šanse Zagreba, nekog minuta poslije drugog gola domaćina poništen regularan pogodak zbog nevjerojatno nepostojećeg zaleđa. Sudac Saša Fegeš je digao zastavicu, Dražen Medić ga je dočekao, sastali ste se, evo trećemo to tako, pod južnom tribinom, pale su nekakve riječi. Ali vrlo interesantno je bilo jedan kadar koji je ulovila naša kamera, naš leteći reporter Vlado Turković, opasan je kad ima kameru u ruci. Pa upravo taj sudac Saša Fegeš je nešto dobacio našem kolegi. Hvala vam. E sad, kad gledamo ovaj kadar, kad gledamo kadar ovog suca, izraz lica mu govori, sad pokušavamo biti CSI Sport nedjeljom, vidim da je bio jako uzbuđen, nešto je ozbiljno govorio, nije bilo osmijeha na licu. Dražene, kakva je informacija stigla do vas? Što je možda rekao sudac? Pa navodno da je rekao da zamolio je da njegovu pogrešku ne stave u naslov. To je interpretacija Olivarija, kojeg sam pitao, baš je mene markirala ova situacija, pa sam ga nazvao i poslije pitao, pa što ti je, molim te, rekao? Onda mi je rekao da to ne stavi u naslov tu njegovu pogrešku. Ma ne želimo nijednog trenutka sad govoriti da je to nekakva urota protiv Zagreba, ali događaju se ovakve stvari koje kanaliziraju na neki način tijek utakmice. Čovjek ne može ostati ravnodušan. Što ste rekli sucu? Jesu pale ove teške reći Gledajte, sudac je, ja sam stajao, bio je naš autobus ispod južne tribine, čekao sam da dečki svi uđu u bus i da se vratimo za Grebelo tamo. Sudac je došao do svog auta i išao je stavljati neke svoje stvari. Naravno da poznam njega koji sve suce, dugi niz godina sam u nogometu. I pitao sam ga kako si mogao, mislim, nisam vidio. E sada, znači tu se događa zaleđe kod Stepšića, događa se zaleđe od Šehića koje nije zaleđe. Događa se situacija kad on daje aut za Dinamo, onda je Ademiju neugodno pa nam vrati loptu, a to je sve 10 metara od njega, pa Ademi vrati našim igračima loptu jer mu je neugodno uzeti taj aut jer vidi da stvari nisu takve kakve jesu. I onda kad se vidi kontinuitet takvih odluka, onda se jasno dovodi u sumnju namjera. Jer ono što mi imamo zatvoreno društvo gdje se stvari samo događaju dalje, dalje, dalje i dalje. I nemamo uopće, vidite, sudac kontaktira sa novinarom, novinar radi ono što se od njega očekuje. Znači, cijeli sustav je zatvoren da bi stvar funkcionirala tako kako funkcionira. A sport je najsvetija stvar jednog društva. Znači, mladi sportaši su jednostavno, oni su sol društva. I kada napravimo takve stvari prema njima, prema sportu, kada napravimo nepravdu, to je kulturocid. Znači, to je jedan kulturocid sa daleko sežnim posljedicama. Znači, kada netko uđe u banku, on točno ukrade milion nečega. I detektiran je milion i detektirano je tko je žrtva. Kada pokradete svjesno, ali zaista svjesno jer ja to znam, jer se to ne može događati iz kola u kolo nesvjesno. I uvijek na štetu drugih, a ne nikad na štetu jednoga. I kada vidite zatvoreni krug, znači novinara, sudaca, kontrolora, nogometnih djelatnika, onda se radi o kulturocidu. Jer jednostavno posljedice koje ostavljaju takve tragove na te sportaše, na njihove obitelji, na nogometne djelatnike u tom klubu, na cjelokupni razvoj društva. I onda mi imamo društvo kakvo imamo. Upravo zbog takvih stvari. A nitko, apsolutno tko je pozvan, a pozvan je svatko tko je sudionik toga, nema reakcije na to. Da, odgovora, očekujete li kaznu i prijavu suca Fegeša? Pa ja nisam ništa napravio da bi bio kažnjen. Znači, apsolutno ništa. Rekao sam jednu prostu riječ koja je u žargonu. Ne vidim temeljem čega bi uopće bio u tom statusu da bi se to razmatralo. S druge strane, koje je drugo pitanje bilo?